životne priče, umjetnost, sloboda, uspjeh. Podcast S. Radio Sarajevo. Drage gledateljice i dragi gledatelji, pratite još jedno izdanje podcasta S. U našoj današnjoj emisiji razgovaramo o životu u studentskim domovima u Bosni i Hercegovini. Naša današnja gošća stiže iz Mostara i njeno ime je Iva Babić šta studirate i zašto ste izabrali život u studentskom domu. Koji je razlog? Studiram psihologiju, a život u studentskom domu sam izabrala zbog nekih preporuka starijih prijateljica i rodica i uvijek su mi govorili kada budeš išla studirati, obavezno idi u dom, tu su najbolja društva, najbolja prijateljstva se sklope tu, to su neki najbolji studentski dani u domu i isto tako sad kad sam proživjela te četiri godine u domu svakom studentu i posebno brucošima koji upisuju fakultet bi isto to savjetovala i preporučila koliko studentskih domova postoji u Mostaru? U Mostaru postoje dva studentska doma. Jedan studentski dom je u stvari ovaj u kojem sam ja pri sveučilištu u Mostaru, a drugi studentski dom uh, se zove Antalija i on je pri Univerzitetu Džemal -Bijedić. E sad nas na zanima zašto ste vi izabrali vaš, baš ovaj dom, šta vas je privuklo? pa u stvari, pošto su ta dva doma tako pri univerzitetu i pri sveučilištu svi studenti koji studiraju na sveučilištu u mostaru mogu boraviti u studentskom centru pri sveučilištu u mostaru tako da je to bio neki jedini izbor a svi studenti koji studiraju na univerzitetu oni mogu samo boraviti u studentskom domu pri njihovom univerzitetu možete li nam reći više o cijenama usluga života u, u studentskom domu koliko košta zapravo smještaj u domu u mostaru pa evo kod nas u studentskom centru Mostaru smještaj košta 165 konvertibilnih maraka. E, pored smještaja imamo uključena tri obroka u našem studentskom restoranu, odnosno u Menzi, svakim danom u tjednu. Pored toga e, imamo čitaonice toplu vodu, internet, imamo... E, neke prostorije u kojima se možemo družiti, imamo čajne kuhinje, tako da sve to možemo koristiti u toj cijeni, ali bih voljela tu naglasiti da svi studenti, sveučilišta u Mostaru koji nisu stvari stanari doma, mogu koristiti uh, našu elektro, elektronsku iskaznicu, odnosno eksicu i po cijeni od 3,5 marke mogu uh, imati obrok u stvari u našoj studentskoj menzi. Pričajte nam još malo o kvalitetu života u, u domu kako biste opisali uslove smještaja? Pa evo ja mogu reći da su uslovi odlični, možda da ste me pitali na početku ili prije neke dvije godine možda ne bi mogla toliko u stvari hvaliti Studentski centar u Mostaru, ali sad naročito sad u zadnjih godinu dana, mislim da su uvjeti savršeni u stvari za jedan studentski dom. Uh, svaka soba uh, ima svoj frežider, svaka soba ima klimu, a u stvari znamo kolike su mu staru vrućine i koliko je to potrebno. Dakle, na primjer, na prvoj godini kad sam došla nismo imali klime i nekako to su nam neke slatke uspomene kako smo se hladili. Uh, svaka soba ima svoje kupatilo, uh, nisu one kupatila zajednička za sviju po katovima i slično. Uh, svaka soba ima stolove na kojima možemo rad što nam je potrebno za fakultet, imamo tu studentsku menzu, to je studentski restoran, imamo čitaonice, kod nas su stvar dva paviljona, tako da i u jednom i u drugom paviljonu imamo posebne čitaonice, imamo kafić koji, u koji možemo sići, imamo street work park u kojem mogu vježbati svi koji žele, ja ovo ne znam šta bih još navela ovako kao zanimljivo, da, zadnji projekti koji su rađeni imamo neke garniture, to je dnevne boravke po hodnicima gdje se možemo družiti i u paviljonu broj 2 imamo i četiri čajne kuhinje, pa svi koji ne stignu na primjer u menzu ili kojima se jede nekad kasno na večer imaju mogućnost ući u čajnu kuhinju, napraviti sebi nešto za jesti ili podgrijati nešto, tako da mislim da su uslovi stvarno pre, prezadovoljni smo općenito. Evo, sad, ovako, vi se ujutro probudite, možete li nam opisati jedan tipičan studentski dan u, u domu i malo više o tome šta možete raditi kad ne učite. Naravno, znamo svi da, da studentice i studenti nisu stalno nad knjigom. Pa evo ovisi kad ko ustane, jel' neko jutarnji tip ili malo kasnije ustaje, ali. A ako ćemo gledati ovako, ako ustanemo, dočkujemo, ako imamo neka predavanja, odemo na njih. Onda imamo ručak i neke možda slobodno vrijeme kad mi svi studenti volimo ispijati u stvar kave, družiti se jedno s drugima. Sada su malo ispitni rokovi pa nema više toliko ispijanja kava više se družimo u čitavunama. A što se tiče nekog slobodnog vremena, pa Mostar je studentski grad ima baš dosta mladih i uvijek se nešto događa, a voljela bih tu naglasiti da mi sad i u studentskom centru imamo nekih uh, more društvenih aktivnosti koje nam upotpunjavaju to slobodno vrijeme. Pa imamo neke radionce na kojima se mi možemo dodatno usavršavati, pa smo imali neke umjetničke radionce, uh, kako je neki važan dan koji se obilježava na svjetskom nivou, pravimo radionice, družimo se skupa. Nedavno smo imali, na primjer, akciju čišćenja okoliša oko našeg centra i to u stvari nije bilo ništa naporno, ni tišta teško, ali nekako smo se družili i bilo nam je lijepo i sredili smo sve što smo trebali okolo, posadili smo cvijeće, neke biljke koje su uništavale drveća smo uklonili i slično. Pored toga imamo partije koje mi u stvar najviše volimo. Nedavno smo otkrili i neke talente u našem studentskom centru. Tako da sad imamo često i svirke. Imamo osam ili devet svirača, svaki svira različiti instrument i imamo baš fontanu ispred studentskog centra koja je ustvari namijenjena za ta neka naša druženja. I ustvari oni tu održavaju te neke svoje mini koncerte. E, također bi voljela, voljela bih e, naglasiti i advent za božićne i mm -hmm. novogodišnje praznike to je postala u stvar naša tradicija i s obzirom kakav nam je advent ispred studentskog doma mi ne idemo dalje kad je advent imamo kućice imamo sve što je potrebno svaku noć neka, neki drugi različit sadržaj od koncerata od hrane pića e, strugalica nekih tombola nagrada i stvar, stvarno baš je Odlično ispunjeno naše slobodno vrijeme. Sad to sve zvuči poprilično idilično, možemo li malo razgovarati o problemima u studentskom domu? Pa evo ja sam ujedno i predstavnica studenata studentskog centra sveučilišta u Mostaru i nekako Možda bih rekla da sam uh, poprilično kompetentno pričati o nekim problemima koji su u stvari nekako globalni nas studenata, ali to nisu nikakvih problem koji mi ne možemo riješiti. Možda samo uh, se ne zna za njih, ali evo, uh, voljela bih na da mi imamo radne sastanke sa upravom centra uh -huh. i da se tu iznose svi problemi, koje su studenti zapazili, neke stvari koji, koje studentima smetaju i sl. Također se provode i ankete na godišnjem nivou, to su anonimne ankete gdje studenti mogu iznijeti sve ono najiskrenije i onda se na tim sastavnicima u stvari analiziraju ti odgovori koji su prikupljeni i radi se na tome da se promijene neke stvari. Baš smo nedavno imali jedan radni sastanak, to su stvarno neke sitnice i što kaže naša uprava, bitna je ta neka komunikacija. Posebno za zato što studenti neće doći direktno u upravu i reće meni smeta to, nego ćemo mi šuškati između sebe, a niko neće da se pokrene. I na primjer sad kad sam ja nekako preuzela tu ulogu predstavnice, je dosta studenata da se meni javlja i onda ja to anonimno prijavim upravo, ja znam tko mi je se javio i gledamo da riješimo te neke probleme, ali to su sve neki, kažem, sitni problemi do kojih možda dolazi zbog nedovoljne komunikacije. A što se tiče ovakvog problema na koji bi se ja možda zakačila da kažem da je problem, mislim da taj problem ne utječe baš na nas, ali naš studentski restoran ide od 15.7. u rekonstrukciju zbog toga što a, se pojavila vlaga na par zidova i a, ti zido, u tim zidovima su stvar rupe. Mi to ne vidimo. Ali naše kuharce nekako nemaju a, dovoljno dobre uvjete od te vlage da pripremaju našu hranu i tako da projekt ide od 15.7. kako bi one mogle u potpunosti se posvetiti a, tim jelima koje nama prave. A, to sve ide u rekonstrukciju i također problem je i ventilacija i klima u toj studentskoj menzi gdje prođe 300 ljudi minimalno po jednom obroku i naravno da nam je vruće posebno jer je to veliko, ne može se dovoljno rashladiti. Mostar kao Mostar sam je jako vruć e, tako da s ovim projektom će se u stvari riješiti taj problem ventilacije i klime i bilo je često puta zbog te vrućine da studentima dođe loše čekajući u redu i sl. A sada kada se to sve napravi, bit će drugčiji i redovi neće se morati toliko čekati i bit će u stvari e, ugodna klimatu. Uh, I možda bih još naglasila kafić koji imamo, mislim nije nikakav problem, ali možda je malo kafić nije moderan da kažem. Uh, I mi smo ono uvijek šuškamo jedni među drugima, joj da nam je promijenit ove sečije, to je staro, da nam je promijenit ove stolove, ali eto načuli smo da se u idućoj akademskoj godini ruši i kafić i da ćemo imati moderani kafić, tako da jedva čekamo. Dobro, sad da uskoro će ali, kraj vašem studiju, ako sam ja dobro shvatila. Da. Uh, mnogi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Uh, kako vama djeluje? Da li ima perspektive za mlade ljude u, u našoj zemlji? Pa evo što se mene osobno tiče, ja sam rekla da je meni nekako zadnja opcija da odim. Mislim da je mladima u stvari ovdje najljepše. Ne mladima, svima nama. Najljepše nam je na, u našoj državi. Nigdje nam ne može biti ljepše. Sad, to sve što je se izdogađalo i razlozi zbog kojih su mladi morali i bili prisiljeni otići, to je neka druga stvar, ali evo ja se nadam s obzirom na sav naš trud, zalaganja, učenja, traženja možda, na primjer, nekih drugih iskustava pored faksa, ja smatram da nije samo formalno obrazovanje bitno. Ja, na primjer, sam se uključila u više udruga kako bih mogla volontirati, kako bi stekla neko iskustvo koje je možda ne bi stekla na fakultetu, na nekoj praksi i slično. Ja se nadam da će se sav taj trud nekada isplatiti, ja vjerujem da će se on isplatiti i mislim iz moje perspektive predložila bi mladima da daju sve od sebe da ostanu ovdje i ako vide da su dali sve od sebe tek tad da idu. Da li ste razmišljali o odlasku na studiju u inozemstvo? Pa evo moja ovaj, prva želja je bila da studiram u Hrvatskoj ali zbog državne mature jako malo upisanih studenata koji u stvari oni primaju, ja nisam bila u tom rangu i onda sam upisala studiju u Mostaru i sad kad vratim vrijeme ne bi išla uopće na tu državnu maturu, ne bi išla na te prijemne, ni ti šta ja kažem sad... Da, da se mogu mijenjati, ne bi se mijenjala ostala bi u mostaru jer mi je stvarno jako lijepo i mislim da je u stvar nama najljepši tu u našoj državi i naš fakultet su jako dobri da mi ne moramo ići tražiti dalje nešto drugo. Dom trenutno u kojem boravite ima klimu. A znamo da su u Mostaru velike vrućine tokom ljeta. Imate li informacije kako izgleda život u domu prije klima? Imam, jer sam bila na mojoj prvoj i od prilike pola druge godine mi smo živjeli u stvari bez klima. E, nekako tad nam je bilo nezamislivo da mi imamo klimu kao studentski dom ima klimu, posebno mi koji dođemo iz Bosne ne znamo u stvari ni šta je klima i niti nam je potrebna, ali mo stari te vrućine to je bilo katastrofa i dobro se sjećam jedne uspomene koju mi često prepričavamo, posebno sad kad upalimo klimu, jer se, jel se sjećate vi kako smo mi na prvoj godini se hladili i onda se svi počnemo smijati jer je to stvarno bilo Katastrofa, mi smo došli iz Bosne i mi smo mislili da postoji vjetar u Mostaru i idemo mi na čitavom katu otvoriti sva ulazna vrata, idemo otvoriti sva balkonska vrata i prozore na da mi napravimo propuh. To je bilo toliko smiješno jer nema ni daška zraka, kamoli nekog propuha i ja se sjećam svoje bivše cimerce koja naspe u lavor hladnu vodu, Naspe leda i stavi noge u lavor da je hladi kako bi ona mogla učiti jer stvarno nije postojao drugi način da se mi razhladimo, naročito spavat na večer. I te najgore ručine su stvari bile kada su bili ispitni rokovi i baš se toga često prisjetimo ili na primjer otvorimo vrata od WCA i pustimo hladnu vodu na tušu samo da nam dolazi neka vlaga nešto. Mm -hmm. I ono sad kad imamo klimu ono ne gledamo ni kad je palimo ni kad je gasimo, ono sad nam je sve jedno neće nam biti vruće i to je to. A, a možete li nam reći da li postoji e, neko jel, određenje, pravilo u, zapravo pravilo u domu kad se trebate vratiti na večer? E, pa mi u stvari nemamo nikakva ograničenja, naravno imamo tu portire koji gledaju da bude red u domu, po našem kućnom redu i miru nakon 22 sata treba u stvari biti mir, naravno da mi možemo izaći na hodnik, pričati, skupiti se u nekoj sobi, ali da to sve bude nekako u granicama normale, da ne ometamo druge studente koji možda uče, spremaju ispit za ujutro ili koji možda jednostavno žele spavati, ali tih nekih ograničenja zaista nema. Ti neki sitni problemi na koje se studentice i studenti žale, kakvi su to problemi, na šta se obično žale? Pa evo možda neki problemi, ti neki sitni problemi na koje se žale su baš to što sam spomenula ako neko krši taj uh, red i mir, posebno od kako su nam kroz ovaj novi projekt stigli ti neki dnevni boravci, mm -hmm. studenti se skupljaju, pričaju, mislim tu se ne pušta ni muzika ni tišta, ali se to u stvar čuje sve to na istom katu, pa se onda oni malo bune da ne mogu spava, da ne mogu ući, onda ti isti izađu u drugu noć i onda to tako ide u krug, ali u stvar su tu i oni nekako održavaju taj red da ne bude to preglasno i onda su uvijek tako neke, ta neka prepucavanja jedni među drugima, jel glasno, nije glasno i slično. Sad, ukoliko studentica i studenti u Mostaru imaju neki problem, komi se oni mogu obratiti, postoji li udruženje studenata u Mostaru? Zvančno udruženje studenta doma ne postoji, ali evo, mi sad, kako se nekako više komuniciramo, kako smo više zajedno, i ja kao eto taj neki nezvančni predstavnik studenata. zajedno s upravom, u stvar su oni donijeli odluku, to je dobili su ideju da naprave neko udruženje studenata gdje ćemo zajedno raditi sastanke po možda nekim skupinama. Spomenula sam naše glazbenike, pa bi onda se tu napravila sekcija za glazbenike, sekcija za likovne umjetnike i slično, kako bi se onda mogli i sa tim sekcijama prijavljivati na neke projekte i održavati neke suradnje sa različitim udruženjima, sa studentskim domovima u regiji u stvari. A što se tiče studenata koji imaju neki problem, uvijek se mogu javiti u naš sektor za smještaj i tu imaju osobe koje su zadužene kojima se u stvari prijavi neki problem. Ali evo, dosta studenata nekako sad kako sam ja u komunikaciji sa upravom se meni javi jer nekako znaju da ću ovaj, prije ja to prenijeti iz nekako iz svog iskustva, pa da će se možda tu nešto pokrenuti. Tako da stvarno naša uprava gleda na to uh, kada je neki problem da se riješi i nama su rekli i sve naše želje u stvari koje imamo, da to nisu neke velike želje i da u stvari oni sve to mogu uh, organizirati i razni projekti koji smo mi radili, radionce, njima je u stvari jako drago što se mi zajedno skupimo i što imamo neke nove ideje kako bi ona studentski standard zajedno s njima. Spomenuli ste problem vlage u kuhinji. E sad nas zanima kako je došlo do toga da se neko, to jest nadležni, odluče renovirati tu menzu kuhinju. Pa ja iskreno ne znam kako je došlo do te vlage jer ja vjerujem da je to od pranja ogromne količine posuđa. Jer to su ogromne tepsi, ogromni lonci i sve to i uglavnom krenula je u stvari od tih zidova u kojima je se ovukla vlaga i krenule su se stvarati rupe i valja se urušavati taj neki zid, nije to sad to uh -huh. u stvari neki veliki problem, ali žele u stvari da spriječe, da se ne desi neki problem, a uz to i to što sam rekla, mislim ja samo kažem, ne mogu zamisliti kako je našim tetama, kuharcama koji po toj vrućini još kuhaju sva ta para i slično, Uh, i mislim da je baš, uh, baš zbog toga da ne nastane neka veća šteta da su odlučili projekt da naprave i da se krene u tu renovaciju kako ne bi došlo do većih problema. A da li su studentice i studenti prijavljivali taj problem ili je uprava doma to sama primijetila? Uh, pa studenti i studentice u stvari nemaju nikakvog dotica. Jeste, uh -huh. Mi vidimo uh, u našoj menzi s te strane jedan zid da je se kao krenuo gult i slično, ali ja znam da postoji taj problem jer je je to spominjano i na radnom sastanku i slično, to u stvar ne utječe na nas nikako, ali ja vjerujem da bi našim tetama olakšalo, to jest da će im olakšati njihov posao, jer ja kažem po jednom obroku minimalno 300 studenta, znači da kroz dan prođe i do 1000 studenta koji tu jedu i vjerujem da će taj projekt njima olakšati u stvari posao. A možete li nam reći iz vaše perspektive koja je razlika između studentice ili studenta koji živi u privatnom smještaju, sam u nekom stanu, možda eventualno sa, sa cimerom i vas koji živite u studentskim domovima. Pa iskreno ja mislim da je velika razlika, ali opet to je sve nekako individualno jer neki ljudi u stvari vole tu neku samoću. Ja na primjer ne volim to i volim kad je puno ljudi oko mene i naročito sad nakon četiri godine vidim puno više prednosti života u studentskom domu, jer mi smo tu, znači nas je u jednom paviljonu oko 200-250 i stalno je tu netko, stalno ti možeš izaći s nekim nahodnik, stalno ti možeš s nekim učiti, sići popiti kavu, družice, bilo šta. Isto tako i ako je neki problem u pitanju, ako je neko bolestan ili slično. Ja znam deslom se jednom da sam bolesna i moja cimerca je otišla kući i par bližih prijateljica i ja ne mogu sići do ljekarne jer sam bila toliko loše. Ja znam da ja mogu izaći nahodnik hodnik i zamoliti bilo koga ako prođe tu da mi donese ako ima ili da mi ode kupit. Dok na primjer u privatnom smještaju to nije tako. To su najčešće u tim zgradama obitelji ili možda starije osobe kojima u stvar može i smetati taj neki naš mladalački život. Mi tu ne smetamo toliko jednim drugima i kad partijamo i kad se družimo, ali vjerujem da u stanu nećete niko puno puta upozoravati, zvaćete policiju, vino ćete isjerati, to je to. Isto tako smatram da je jedna velika prednost kada se nešto pokvari u našoj sobi. Mi siđemo kod domara, prijavimo da je se pokvarilo, on dođe i to popravi, to se riješi u roku 1-2 dana, a ti kad si u stanu moraš sam tražiti majstora, znamo kako je danas vrijeme s majstorima da ih se u stvari ne može naći. Mladci, ne znaš u stvari šta ti je se pokvarilo, mogu ti bilo šta, to će ti naplatiti, vjerovatno jednu veliku cifru, ali isto tako i sa financijskog stajališta 165 maraka smješta i prehrana. Ja mislim da se u Mostaru ne može naći stan sam, bez režija, pa ne može ispod 200 maraka. Mislim da je i to sad čak upitno. Četiri godine studirate. Vjerujemo da ste u kontaktu kroz studij bili sa studentima koji ne žive u Mostaru, koji žive u nekim drugim gradovima u Bosni i Hercegovini imate li informaciju kak, jeste li razgovarali o njihovim iskustvima o životu u, u studentskim domovima da li je svugdje kao u mostaru jer ovo djeluje poprilično idilično ili se oni ipak susreću sa nekim problemima pa iskreno ono što sam ja čula nažalost nije ni približno kao u mostaru meni je to jako žao uh, posebno mi je žao što studenti u drugim gradovima nemaju neke osnovne uvjete um, pa evo ne znam pričala sam s dosta ljudi naročito ljudi iz Sarajeva koji znam da su se žalili na svoj studentski dom i naročito kad ja spomenem kako je kod nas e tek tad krenu ono neke negativne stvari i uspoređivanja u stvari kako je kod nas kako je kod njih. Uh, ali ja se nadam da će bar sad nakon uh, ovog podcasta neko čut uh, priču iz Mostara ili nekog drugog studentskog centra koji je u stvari isto jako dobar i da će se promijeniti nešto i u ovim domovima koji u stvari uh, nisu primjereni za svakodnevni život. I evo, pošto smo mi mladi na TikToku, vjerojatno ste upućeni u to, meni je nedavno uh, iskočio video na TikToku uh, jedan studentski centar u BiH, ja sam se malo rečeno zgrozila da studenti uh, imaju samo jedan zid u sobi drugi zid im je u stvari veliki prozor treći zid im je uh, ormar koji ih dijeli od hodnika a četvrti zid im je rigips znači oni čuju vjerovatno i u desetoj sobi šta se događa uh, ko priča, ko uči i slično mogu misliti kako je tu kad neko se druži kad partija ili slično E, pored toga, e, njihovi prostori za učenje, ja ne bi imala ni jedne sekunde motivacije da učim u onakvim prostorima, a naročito na što sam se zgrozla jesu kupaonce. E, to su kupaonce koje su zajedničke za jedan čitav kat, e, to su e, WC koji su u raspadu i pored toga što su u raspadu nisu očišćeni, a tuševi nemaju vrata, nego imate paravan uh, i onda stavite značkicu, je li slobodno ili zauzeto. i Ja sam baš to komentirala neki dan, mislim da se ne bi kupala uopće, nego tu. To mi je baš bilo žalosno i ne mogu vjerovati da neko sjedi na vrhu i smatra da je u redu da mladi ljudi borave u takvim uvjetima i onda ja samo kažem da li bi on pustili svoju djecu da žive u takvim uvjetima. A možete li nam reći o kojem se domu radi pisalo je uh, studentski dom istočno sarajevo dobro mislim mi ćemo to svakako ovaj, pogledati i nadam se i također da, da će neko nakon ovog podcasta malo više obratiti pažnju na, na studentice i studente generalno a i na njihove uslove života u studentskim domovima e pa sad da, da, da zaokružimo malo ovu priču zašto je važno Možda je to malo nelogično, ali očito da ljudima treba objasniti zašto je važno da, da studentice i studenti u studentskim domovima imaju uslove koje su dostojne čovjeka, a ne da im je jedan zid od rigipsa, jedan zid je prozor, a drugi je treći ormar. Pa ja mislim da je to važno stvar zbog nekih osnovnih prava čovjeka, jer kao što sam rekla mislim da je to jako neuslovno živjeti, Drugo što smatram da je važno ulagati u studentske centre i domove zato što mislim da je većini studenta nekako to studentsko razdoblje najljepše razdoblje. Evo ja prva nosim najljepše uspomene do sad koje sam stekla baš iz tog studentskog centra, baš iz tih prostorija sa tim društvom koje sam stekla e, kada sam počela studirati, a isto tako e, mislim da je veliko olakšanje i roditeljima nas stud, na studenata koji u stvari finan financiraju taj čitav studij, da živimo u studentskom domu, isto tako svaki rote želi za svoje dijete najbolje i onda Mislim da je vrijedno ulagati u studentske domove da studenti imaju prave uslove u kojima mogu najnormalnije funkcionirati, a isto tako što kažu iz naše uprave centra, mi znamo kad vi postanete akademski građan da ćete biti u stvari naši partneri. I to je u stvari nekako ja, jedna jako lijepa priča da ja znam da se ja za deset godina mogu vratiti u taj studentski dom i vidjeti u stvari šta je se promijenilo i šta je postalo bolje od onda kada sam ja studirala? Draga Iva, hvala što ste sa nama podijelili svoje iskustvo života u studentskom domu i što ste ukazali na neke probleme studenata i studentica koje ne žive u tako idiličnim uslovima kao vi. Nadamo se da će se neko probuditi i malo obratiti više pažnje na studentice i studente u BiH. Nadam se i ja i hvala vama što ste me pozvali i hvala vam u stvari što ste pokrenuli ovu priču. Podcast S. Radio Sarajevo.